Dobar dan svima. Ja sam Alma Tatić Hajdarević, po struci sam primalja i aromafitoterapeut i danas ćemo proći temu trudnoće, to jest priprema uma i tijela za trudnoću. Ja kroz svoje cjelovite pristupe u pripremi za trudnoću pokušavam uvijek ljudima objasniti da zdrava trudnoća zapravo počinje puno prije začeća. Potrebna su negdje oko 4 mjeseca da bi se sve vaše stanice obnovile, što znači da bilo koja zdrava promjena koju učinite treba će toliko vremena da djeluje na staničnoj razini. Da biste poboljšali svoju prirodnu plodnost, trebali biste početi gledati na zdrave promjene prije začeća i te će promjene osigurati da vi i vaš partner imate najkvalitetnije jajašca i spermu. Ne samo da će to pridonijeti naravno začeću, već će i dugoročno utjecati na zdravlje vaše bebe. Trudnoća je prekrasno razdoblje u životu svake žene i zato je važno da žena bude u skladu sa svojim tijelom, umom i duhom, te da ima potporu. Žene koje nemaju potporu ili koje su pod jakim stresom tijekom trudnoće često su izložene neugodnom razvoju događaja i tijekom trudnoće i na samom porodu. Ja zato programe, to jest seminare koje vodim, trudnoća, porod i majčinstvo na prirodan način, pripremam buduće mame da budu što spremnije za putovanje kroz trudnoću i sam porod, da što smirenije i radosnije donesu svoje novorođenče na ovaj svijet. Isto tako, stanje majčinog zdravlja, a to uključuje tjelesno, mentalno, emotivno i duhovno stanje, utječe na prenatalni tijek i djetetovo zdravlje kasnije. U nastavku ovog predavanja ću vam pokušati ponuditi neke važne korake koje će vam možda pomoći da se pripremite za što zdraviju trudnoću. Tu smo prvo kod prehrane. Vrlo je važno da započnete sa osiguravanjem da vaše tijelo bude dobro nahranjeno i snažno. Potrebno je jesti svježu hranu, kad god je to moguće smanjiti pakiranu hranu da biste si pružili najbolje moguće hranjive sastojke za plodnost. Treba povećati masnoće, to jest dobre, uključujući mononezasićene masti u maslinovom ulju, polinezasićene masti u ribi, orašastim plodovima, te masne kiseline srednjega lanca koje pronalazimo u kokosovom ulju. Važno je smanjiti opasne masnoće, to jest transmasnoće koje su skrivene u krafnama, lizalicama i keksima, jer ova hrana zapravo može povećati rizik od neplodnosti za čak 70%. Isto tako je važno povećati E-vitamin, on je presudan za zdravlje sluznice maternice, jačanje zdravlja i pokretljivosti spermatozoida, zaštitu stanica od toksina i također se pokazalo da pomaže u sprječavanju pobačaja kod žena sa ponavljajućim pobačajima. Dobri izvori u hrani uključuju avokado, sirove orašaste plodove, sjemenke, sirova biljna ulja, bobičasto voće, kuhani špinat, buču te brokulu. Isto tako je važno da pazite na dovoljan unos D vitamina. Malo sunčanja ako ste trudnica može radikalno smanjiti rizik od komplikacija u trudnoći, preeklampsije i dijabetesa tipa 1. Važno je svakako i uzimati kvalitetne dodatke pred začeće. Ključne hranjive tvari za plodnost uključuju cink, selen, magnezij, kalcij, B12, B6, folnu kiselinu, vitamin C te omega-3 masne kiseline. Folna kiselina je posebno važna zato jer pomaže pojačati hranjive, to jest smanjuje neke urođene mane te anemiju. Isto tako je vrlo važno, to jest
Vitamini su izvrstan dodatak prehrani, ali oslanjanje na njih i nije baš idealno i zato ja uvijek govorim da uravnotežena prehrana žitaricama, voćem i povrćem čini čuda za vaše zdravlje, to jest za zdravlje vašega tijela. Partneri koji pokušavaju začeti isto bi se tako trebali kloniti dijetalne prehrane, ona koja ograničava neke skupine hrane, jer ako vam fali određeni dio hranjivih sastojaka, manja je vjerovatnost da ćete prihvatiti trudnoću koja će naravno zahtijevati još više hranjivih sastojaka. Normalne razine kalcija, željeza, vitamina C i folne kiseline te vitamina A doprinose prirodnoj plodnosti i kod muškarca i kod žena. Isto tako probiotik. Zašto? Zato što zdrav mikrobiom može spriječiti pobačaj, infekcije mokračnog sustava, prijevremeni porod te druge prenatalne probleme. Također se pokazalo da probiotici pomažu u zaštiti beba od razvoja alergije i astme. Važno je isto tako izbjegavati gluten zajedno sa mliječnim proizvodima zato što je to jedna od najčešćih netolerancija i može dovesti do upale i nedostatka hranjivih sastojaka. Treba izbjegavati prerađenu soju, sadrži fitoestrogene te kod nekih žena zaista može poremetiti njihovu normalnu hormonalnu ravnotežu te utjecati i na rad štitnjače. Izbjegavanjem šećera i prerađene hrane te uzimanjem ribljeg ulja znatno utječete na smanjivanje upale, ali isto tako i za potporu razvoja djetetovog mozga i živčanog sustava. Jedan od najčešćih uzroka upale tijekom trudnoće je neravnoteža šećera u krvi. Zapravo, žene koje razviju gestacijski dijabetes može dovesti do cjeloživotnih problema kod djeteta kao rezultat ove rane izloženosti upale kod majke. Najveći krivci su obično prehrana sa visokim udjelom šećera u krvi i čak i prirodni šećeri poput meda i javorovog sirupa te svježih sokova mogu sadržavati do čak 30 grama šećera po obroku i stvarno mogu povećati vašu razinu šećera u krvi. Problem u biti predstavlja sva hrana koja sadrži prerađene masti, prerađeno brašno i sadrži više kalorija nego hranjivih sastojaka. Bilo bi jako korisno prebaciti se na mediteransku prehranu zato što se ona sastoji puno svježeg povrća, ribe, peradi, male količine crvenog mesa, mahunarki, graha, orašastih plodova, sjemenkih, kvalitetnih ulja te male količine punomasnih mliječnih proizvoda i zaista se je pokazala da je prehrana koja najviše potiče plodnost. Isto tako nizak unos proteina i nedostatak odgovarajuće kvalitetne masti smanjuje začeće opet. Zato jer ti esencijalni hranjivi sastojci predstavljaju gradivne blokove koji su nam potrebni za zdrave hormone. Nadalje, isto tako dokazano je da masnoće loše kvalitete uzrokuju upalu i visoku razinu inzulina, što opet dovodi do, može, to jest može opet ometati plodnost. Naša tijela trebaju mnoštvo hranjivih sastojaka da bi došlo do ovulacije i na primjer utvrđeno je da žene kod žena koje imaju manjak folne kiseline imaju tako i niže stope prirodne ovulacije. Preskakanje obroka i redovita niska razina šećera u krvi također smanjuje mogućnost za začeće. Jer kad vam je šećer nizak, mozak prelazi u stanje preživljavanja i kada se to događa prečesto to utječe na razinu kortizola na način da može početi posljedično utjecati na vaše hormone i na plodnost. A s druge strane, povišeni šećeri i metabolički sindrom stvaraju upale koje opet blokiraju plodnost.
Zato dobri ugljikohidrati, oni koji sadrže vlakna poput povrća, graha i cjeloviti žitarica, polako se probavljaju i postupnije djeluju na šećer u krvi i inzulin, dok brzo sagorijevajući šećeri poput onih koji dolaze od prerađenih proizvoda poput brašna uzrokuju visok inzulin koji je utvrđeno da inhibira ovulaciju. U biti, zaključno, trebalo bi postići zdrav tjelesni sustav. Isto tako što bi željela napomenuti da i prekomjerna težina može utjecati na vašu plodnost i odgoditi isto tako vrijeme potrebno za trudnoću. Žene sa prekomjernom težinom ili pretilošću imaju i veći rizik od mnogih ozbiljnijih stanja, uključujući i komplikacije tijekom trudnoće, bolesti srca i dijabetes tipa 2. Isto jako važno to je smanjiti izloženost otrovnim kemikalijama zato što toksini iz okoliša mogu dramatično utjecati na plodnost i kod muškarca i kod žena. U posljednjem desetljeću vidjeli smo kontinuiranu eskalaciju zdravstvenih stanja koji utječu na djecu, znači od alergija, astme, ekcema, autoimunih bolesti te porast broja djece sa autizmom. Mnoga od ovih stanja mogu se pratiti unatrag do izloženosti toksinima i ta izloženost utječe i na plodnost i na genetiku. Utjecaj u biti prenosimo na našu djecu prilikom začeća, onda još tijekom trudnoće preuzmemo još toksina i onda zapravo nekoliko studija je pokazalo da djeca već pri rođenju imaju gotovo 300 okolišnih različitih kemikalija koji se mogu potvrditi u njihovoj krvi i tu nam stvaraju problemi i teški metali. Problemi koje vidimo kod djece ipak su poziv na buđenje i ipak da se stvari trebaju promijeniti na bolje. Ja bih rekla da su žene sila prirode koja može zaista pozitivno promijeniti sljedeću generaciju. Riječ je o tome da naučimo stvarne rizike i postanemo žestoki u zaštiti sebe i svoje djece. Ono što se događa u okolišu bi rekla da ima velike veze sa industrijama, tu nam je kozmetika, proizvodi za osobnu njegu i sredstva za čišćenje. Pa stoga želite li se očistiti svakodnevnih izvora toksina, potrebno je preći na organske preparate. Ne smijemo zaboraviti isto tako isključiti i kofein, alkohol i pušenje, jer alkohol i kofein znači povećava i oksidativni stres. Isto tako djetetu i ženi tijekom trudnoće može uzrokovati brojne probleme poput preranog rođenja, urođenih oštećenja i smrti novorođenčeta. Kad smo kod hidracije od organizma, svakako bi trebalo zamijeniti gazirana pića i kofein čistom vodom da bi održavali tekućinu i ostali hidratizirani. Možete u vodu dodati i limun i krastavac ili bobičasto voće, ne samo što će ponuditi promjenu u okusu, nego već ima i dodatnih i vitamina i minerala, ovisno koje voće ili povrće odlučite dodati. Vrlo je važno da se i naspavate, jer ako se ne odmarate dovoljno, to može biti uzrok lošeg raspoloženja, osjećaj iscrpljenosti, tuge, tijelo će se osjećati istrošeno. Znači, dobar noćni odmor ključan je u regeneraciji organizma i još je jedan način pripreme tijela za trudnoću. Svakako treba posjetiti i svoga liječnika prije trudnoće. Razgovarajte s liječnikom o zdravstvenoj zaštiti prije začeća. Vaš će liječnik uzeti cjelokupnu zdravstvenu anamnezu koja će mu pružiti uvid u vaše cjelokupno zdravstveno stanje.
razgovarat će s vama i o prethodnim trudnoćama ukoliko ih je bilo, lijekovima koje možda trenutno uzimate, te vam reći o koracima koje možete poduzeti prije trudnoće kako biste spriječili određene urođene nedostatke. Liječnik će vas isto tako educirati i da bi uopće razumjeli proces ovulacije, jer dok se pripremate za trudnoću, vrlo je važno da razumijete proces i da bilježite svoj ciklus i sve nepravilnosti, jer praćenje menstrualnog ciklusa će vam pružiti snažnu naznaku kad bi se jajašca mogla osloboditi i kad bi bilo najbolje vrijeme za začeće. Iako se svaka žena razlikuje u duljini ciklusa, većinom se ovulacija događa od 12. do 16. dana prije sljedećeg krvarenja. Liječnik će isto tako nekim dijagnostičkim pretragama utvrditi da se ne radi o kakvoj prisutnosti infekcije kao što su nam klamidije, ureaplazme, mikoplazme, gardnerela vaginalis. Uopće žena ne mora imati očite simptome, ali infekcija može biti prisutna i ako se i dogodi, trudnoća zna izazivati dosta velike komplikacije. Fizička aktivnost koja je isto tako vrlo važna, tu možete odrediti koju bi aktivnost vi uzeli, ovisno je o vašem fizičkom stanju i naravno zdravlju. Ja evo kažem da je hodanje jedna u biti od najboljih fizičkih aktivnosti. To vam može povećati energiju i snagu, pomoći kod stresa i isto tako pripremiti tijelo za trudnoću. Mentalno zdravlje je način na koji razmišljamo, osjećamo i ponašamo se dok se nosimo sa životom. I da biste bili najbolji, morate se osjećati dobro i cijeniti sebe. Iako postoji mnogo fizičkih načina za podržavanje tijela kroz ovaj proces, poput spavanja, umjerenog vježbanja, zdrave prehrane, sve ono što sam navela, duhovni alati također vam mogu pomoći partnerama da plodnosti pristupe sa više smirenosti i lakoće. Odgovori na problem začeća ni ne moraju nužno biti u fizičkom mecarstvu, već bi ih se moglo povezati i sa emocionalnom i mentalnom dobrobiti. I kada se dovoljno duboko istraži nečija povijest, gotovo uvijek se pronađe složena kombinacija raznih događaja, okidača i životnih stresova koji nesumnjivo utječu na psihu partnera, ali i na njegovu sposobnost začeća. Upravljanje stresom može utjecati na plodnost zaista na razne načine, pa postaje neophodno upravljati njime kako biste osigurali spremnost i tijela i uma za trudnoću. Svakako bih rekla da i pokušate prepoznati glavne stresore u svome životu. Primjerice, da li su to financije, opterećenje poslom, veze ili čak neuspješni pokušaj i trudnoće. Iako je zaista normalno brinuti se oko svih ovih stanja, ali pokušajte umjesto toga svoju energiju usmjeriti na stvari zaista koje možete kontrolirati i budite sigurni u činjenicu da radite sve što možete i da će ostalo uspjeti samo od sebe. To kažem zato što manje stresa imate, to su vam veće šanse za začeće. Ja zato u svome integrativnom pristupu koristim tehnike vođenih meditacija s eteričnim uljima, mentalnih vježbi, terapeutskih razgovora, aromaterapeutskih masaža, biljne terapije koje pomažu smanjiti razinu hormona kortizola i adrenalina za koje se smatra da igraju ključnu ulogu za oko 30% svih problema sa neplodnošću. Vježbanje meditacije isto tako će vam pomoći da postanete svjesni tjeskobnih i stresnih misli u tijelu i umu, što je prvi korak u suosjećanju sa sobom. Suosjećanje sa sobom je presudno u borbi sa neplodnošću, jer vas meditacija uvježbava da se ne vežete za te misli, ne da ih ignorirate, nego da jednostavno dopuštate da one budu. Možda može biti zastrašujuće ostati sa brigama i bolnim uspomenama ili emocijama koji se instinktivno želite kloniti, ali sam čin postojanja sa svojim mislima može jednostavno pomoći da se one i spontano raziđu.
Preokrenite svoje razmišljanje kako biste kultivirali pozitivnu energiju. No međutim, ako shvatite da vas ipak negativne emocije u jednom trenutku preplavljuju, možda će vam isto biti korisno preusmjeriti fokus na poticajnije razmišljanje, stvarajući tako pozitivno okruženje u vašem umu. Jer ako se previše usredočujete na ono što nemate još, ostat ćete tako zaglavljeni, ja bih rekla, u začaranom krugu. To ne znači da biste trebali zanemarivati osjećaje koje imate, ali ipak si dajte određeno vrijeme da ih prepoznate. Evo, na samom kraju ja bih još svakako rekla da je glavno što morate zapamtiti je to da će svaka zdrava promjena, bilo prije začeća ili tijekom trudnoće, pomoći će poboljšati zdravlje vaše bebe. I najkorisnija prenatalna njega bit će njega koju svakodnevno pružate sebi i svojoj bebi. Iako nekoliko komplikacija u trudnoći još uvijek su nepoznati, mnoge se komplikacije ipak mogu izbjeći i svesti na najmanju moguću mjeru jednostavno brigom samo o sebi. I htjela bih još za kraj vam reći, radujte se svemu što dolazi, uživajte u procesu i onoj maloj bebi koja će se uskoro ugnjezditi u vaše ruke. Evo, sad ćemo vidjeti je li ima kakvih pitanja. Evo, nema. Hvala vam lijepo i do sljedećega puta.